Što je pravedno? Jednom davno išli otac i sin po popodnevnoj žezi i prašnjavim ulicama. Otac je sjedio na magarcu dok je dječak vodio uzicu na magarcu. Siroto dijete, reče jedan od prolaznika, kako može otac tako mirno sjediti dok njegov sin jedva hoda? Otac to primi k srcu te iza prva ugla sjaha i popet dječaka na samar. Nije mnogo prošlo, a opet jedan prolaznik podiže glas. Kakva bezobraština, mali klipan sjedi kao nekakav sultan na magarcu dok njegov stari siroti otac mora pješačiti. Ovo zabolje dječaka pa on zamoli oca da se i on popne na magarca. Je li itko to još vidio, prozbori neka žena, kakvo mučenje jadne životinje, siroto stvorenje. Otac i sin se pogledaju i bez riječi sjašu s magarca. Jedva prođoše nekoliko koraka, a neki čovjek prozbori. Tako glup nikad ne bih bio. Zašto šećete tog magarca? Ništa ne radi, ne donosi vam nikakvu korist, pa još nikoga da i ne nosi. Otac da šaku slame magarcu, položi ruku na rame svog sina i reče. Što god da radimo, uvijek će se naći netko tko će se tome protiviti. Mislim da moramo sami utvrditi što ćemo smatrati ispravnim. Pouka, uvijek je pravo vrijeme da se uradi ono što je ispravno.